Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u emisiju Zdravi bili na Mreži TV koju smo posvetili zdravlju. U današnjoj epizodi donosimo. Razgovaramo s Njegoslavom Bušićem, predstavnikom odjela za maksofacijalnu kirurgiju Kliničkog bolničkog centra Split. Bili smo na akciji darivanja krvi u organizaciji Torcida na splitskim Pujankama. Maksilofacijalna kirurgija grana je medicine koja se bavi proučavanjem i liječenjem prirođenih mana i bolesti usne šupljine, čeljusti i drugih struktura u području lica. Danas se maksilofacijalna kirurgija najčešće bavi žrtvama prometnih nesreća. O izazovima ove grane medicine kolegica Hana Konsa razgovarala je s Njegoslavom Bušićem, predsjednikom odjela za maksilofacijalnu kirurgiju Kliničkog bolničkog centra Split. Zdravi bili, dragi gledatelji, nalazimo se u Kliničkom bolničkom centru Firule. Naš današnji gost je liječnik Njegoslav Bušić, predstojnik odjela za maksofacijalnu kirurgiju. Doktor Bušić, dobar dan. Dobar dan. Hvala najljepša što ste našli vremena za nas. Vi ste predstojnik odjela za maksofacijalnu kirurgiju. Kakva je to kirurgija? Jedna prilično složena kirurgija, kao što je ime kaže, maksilofacijalna kirurgija. To je kirurgija glave i vrata. Stari naziv koji se odnosi na maksilu, što je gornja čeljust u našem jeziku, i facies je latinski lice. Međutim, naša kirurgija izlazi iz okvira gornje čeljusti i lica, tako da se mi bavimo zapravo kirurgijom gotovo cijele glave, osim neurokirurških dijelova. Okulistika je izdvojena, ali to je složena anatomija, pa onda nije čudo da je glava podijeljena na nekoliko medicinskih specijalnosti. A onda u sklopu rekonstrukcijskih zahvata, kad nadoknađujemo defekte nastale kirurgijom, koristimo i dijelove tijela udaljene od glave i vrata. To su slobodni režnjevi koji idu sve do potkoljenica. Dakle, taj naziv maksilofacijalna kirurgija je malo uzak za ono što mi radimo. Doktor Bušić, kako je tekao vaš razvojni put? Zašto ste uopće upisali medicinu? Morao sam uzdahnuti jer se moram sjetiti svojih roditelja koji su me usmjerili da težim ka intelektualnom. Dakle, imam dva starija brata koji su medicinari, jedan je stomatolog, jedan je ginekolog. I onda je nekako normalan slijed bio da i ja upišem medicinu. Ne zato što me neko nagovarao, nego zato što sam ja valjda osjetio da to tako treba biti. Pa onda odlazak iz jednog malog, lijepog, najljepšeg gradića na svijetu, Imotskog, gdje sam završio gimnaziju, Medicinski fakultet u Zagrebu. Onda sam malo svaštario jer sam bio na specijalizaciji iz opće kirurgije da bi se na kraju razvila ljubav prema maksilofacijalnoj kirurgiji. Je li kirurgija bila vaš odabir? Ili je to specijalizacija koju ste mogli dobiti? Ili kako je to bilo kod vas? To je čudno i to će možda mnogi reći, ali kod mene je zaista na prvom mjestu bila jedna od kirurških grana već u toku studija. Pa sam zato mogao dobiti opću kirurgiju, a poslije sam prešao iz Slavonije gdje sam išao trbuhom za kruhom. Došao sam natrag u sunce Dalmacije, buru, u moj okoliš. Ispričajte nam to malo, gdje ste išli trbuhom za kruhom? Pa nakon Medicinskog fakulteta u Zagrebu stažirao sam u Sisku. I tražeći posao poslije staža, našao sam posao u Slavoniji, u jednom mjestu koje se zove Nova Gradiška. Tamo sam radio na hitnoj pomoći 2 godine i onda dobio specijalizaciju iz kirurgije. I nakon 3 godine opće kirurgije, jedno ljeto, vidim natječaj u novinama iz tadašnje kliničke bolnice, da se traži mnoštvo specijalizacija. Naravno, raspitao sam se što je sa kirurgijom, međutim, već su tada bili na neki način predodređeni ljudi koji će
dobiti specijalizaciju iz opće kirurgije i jer bilo mi je žao potrošiti one 3 godine. Onda sam se prijavio na maksilofacijalnu kirurgiju, dobio tu specijalizaciju i evo me tu gdje sam puno, puno godina. Koliko? U Splitu sam 32 godine, a eto. Kada se osvrnete, jeste zadovoljni sa svime što ste napravili? Apsolutno. Da, odgovor je da. Odgovor je da. Odgovor je da. Izabrao sam poziv koji sam želio, specijalizaciju koju sam želio, koju sam tijekom svog rada sve više i više volio i dan danas je volim. Vi ste predstojnik ovog odjela. To je, rekli ste nam, relativno mlad odjel. Kako je došlo do osnivanja njega i koji su vaši izazovi i zadaci u vođenju odjela? Pa cijela ova struka je relativno mlada u trajanju vječnosti. Naime, u Prvom svjetskom ratu je bilo mnogo ozljeda glave zato što su ljudi bili u rovovima. Pa se ukazala potreba da se diferencira opća kirurgija u neke manje grane, manja područja. To je početak razvoja maksilofacijalne kirurgije. U Splitu, recimo, tek 74. prije 40. godina je prvi maksilofacijalni kirurg ovdje došao. Ja sam bio drugi. A poslije mene, na sreću, došla su još dvojica kolega, a u novije vrijeme sada imamo 4 mlada doktora, specijalizanta, koji su primljeni su, ja mislim, zahvaljujući dalekovidnosti uprave bolnice. Moj posao sada je, osim uobičajenog kirurškog rada, i odgoj tih mladih ljudi. Ne odgoj kućni, nego odgoj u kirurškom smislu te riječi. Tome sam se posvetio i to će biti dok silom zakona ne odemo u mirovinu. Što je ono što je dobro, zbog čega je ovaj odjel izdvojen s kirurgije? Što bolje je za pacijente? Pacijenti znaju gdje dolaze. Mi koji radimo ovdje smo usmjereni na točno određene dijelove tijela i točno određenu patologiju, dakle vrste bolesti. Tu im se pruža sve ono za što smo educirani, nema svaštarenja. Mi smo usko specijalizirani za jedan određeni dio tijela i bavimo se tim dijelom tijela. Ako vas zanima, mogu reći koje je naše područje djelovanja. Jer mnogo ljudi ne zna zapravo ni izreći maksilofacijalna kirurgija, a kamoli da znaju čime se točno bavimo. Dakle, maksila i facies nije samo maksila i facies. Mi se bavimo tumorima glave i vrata, mi se bavimo traumom lica, čeljusti, dakle glave i vrata općenito, mi se bavimo upalama, kojih ima dosta jer svaki čovjek ima zube i rijetko ko da nema bilo kad u životu komplikaciju sa strane zuba. Mi se bavimo i prirođenim malformacijama ili deformitetima. Dakle, jedno široko polje djelovanja. U zadnje vrijeme smo prepoznati pa jako, jako puno vremena potrošimo, to je dio našeg rada, je na kožne tumore koji su do sad bili polje djelovanja nekih drugih specijalnosti. Tako da danas nije nikako čudo da u ovoj bolnici, pa već i liječnici opće prakse, dermatolozi, šalju nama te kožne tumore. A Dalmacija je, zbog tih kožnih tumora, poznata jer imamo puno sunca. Glavni razlog nastanka kožnih karcinoma i melanoma je sunčevo zračenje. Pa se zna reći da u Dalmaciji ima trenutno više karcinoma kože nego što ima stanovnika. Zašto je to tome tako? Zato što stariji ljudi na sebi
pogotovo na otvorenim dijelovima tijela, imaju po 3, 4 ili 10 karcinoma koje treba rješavati. Tako da radimo, to je zanimljiv posao zato što to nije samo uzmi nož, održi ili izreži, grubo rečeno, nego treba to operirati i rekonstruirati. A rekonstrukcija, nadoknađivanje izgubljenog tkiva je veliki izazov za svakog kirurga. Da, možda je bolje da nisam pitala u detalje što radite. I meni gledateljima, ali naravno dragocjeno je znati. Nema liječnika u Hrvatskoj u javnom zdravstvu koji može reći da mu je sve savršeno. Pa eto, siromašna smo zemlja, naravno da je i zdravstvo to osjeća. No, unutar KBC-a Split, koliko logistika pruža mogućnosti da vi iskažete svoja stručna znanja? Kako to premošćujete? Da, mi smo nekada bili u sklopu specijalnosti koja zove uho, grlo, nos, ali se pokazala potreba da se ipak izdvojimo kao samostalni odjel. Tu ne mogu reći da je sve idealno, zato što nam nedostaje prostora. Ono što nas najviše tišti i boli, to je nedostatak operacijske dvorane u kojoj bi svakodnevno imali pristup. Međutim, nadam se, dobili smo čvrsta obećanja od uprave da će se na nas misliti i čim se dođe do nekih novaca, možda Europski pristupni fondovi pomognu u svemu tome, da mi na kraju dobijemo stalni pristup dvorani, da se ne moraju odgađati neke druge operacije, nekih drugih struka, da bi mi rješavali hitne stvari. Tako. Ali za sad sve štima, na svu sreću, bez pogibelji za bolesnike o kojima skrbimo. A za liječnike? Za liječnike, to sam vam rekao, 17 godina nismo imali specijalizanta. Tako da mi, naš četvorica specijalista koji smo u ovom malom odjelu, najmanji odjel u bolnici, smo već pri kraju radnog vijeka. A u zadnje 2,5 godine dobili smo novu četvoricu. Razumijete? Hoće 17 godina niko. Hoće da istići obučiti. Hoće. To su sve zlatni momci. Da. Imamo i ne zlatni momci. Imamo mi jednu mladu damu, kolegicu, pa smo na to posebno ponosni. Spomenuli ste u našem razgovoru prije nego evo, što smo počeli snimati da ste živjeli i radili u Bostonu. Pa je li to bilo nešto dio edukacije? Dio moje edukacije gdje sam bio tamo, pa sam tada nazočio i Američkom kongresu maksilofacijalnih kirurga, ali to je Amerika. Mi smo mlada zemlja, ali kročimo koracima od 7 milja. Je li vam, doktore, ponekad žao što niste svoj radni vijek proveli u nekoj razvijenoj europskoj zemlji s obzirom na uloženi trud, znanje i rad? Za to nikad nisam osjetio potrebu. Mislim da ima dovoljno prostora da se iskažemo kao ljudi i kao stručnjaci u zemlji u kojoj živimo. Danas internet i trenutni razvoj društva omogućuje da se educiramo, a ne samo tako da odemo tamo gdje bi mogli nešto naučiti. Može se ovdje puno naučiti, a i zašto bi išli iz svoje zemlje? Ja nisam osjetio tu potrebu, možda zato što previše volim svoju zemlju, svoj kraj u kome sam rođen i u kome živim. Doktore Bušić, što po vašem mišljenju čini kvalitetnog liječnika? Ja se ponovno moram sjetiti jednog divnog čovjeka koji je moj otac, koji mi je rekao kad sam završio medicinu: sine, budi liječnik, ali ne zaboravi biti čovjek. Hodaj ovim svijetom uspravnoga čela da možeš svakoga pogledati u oči. Ja živim na taj način. Kvalitetan čovjek, liječnik je onaj koji najprije mora puno znati. Školovanje se ne završava sa diplomom. Mora postojati cjeloživotna edukacija. Ne može se dopustiti da se zakržlja. Što bi u Dalmaciji mi rekli, da nas uhvati
znanstvena ruzina. Dakle, cijeli život se mora učiti. To je što se struke tiče. Što se tiče odnosa prema pacijentima, svaki dobar liječnik bi trebao biti sposoban ostvariti komunikaciju sa pacijentom, ali ne jednosmjernu, nego dvosmjernu komunikaciju. Mora se postići to da pacijent vjeruje liječniku. Ako mu ne vjeruje, onda uspjeh liječenja sigurno neće biti potpuni. Imune snage organizma su jako bitne. Borba protiv nekih teških bolesti, protiv tumora, je zajednička borba pacijenta i liječnika. Ako se ostvari ta komunikacija dvosmjerna, ako pacijent vjeruje liječniku, onda je uspjeh liječenja sigurno daleko bolji. Dobar liječnik mora biti smiren, pogotovo kirurg, mora biti staložen, mora postići to, dakle, da mu pacijent vjeruje, a mora biti čovjek. Zatim, mora se zapravo cijeli predati struci. I ne smije u našoj struci biti izbjegavanja posla, nego se mora biti stalno na raspolaganju pacijentima. To je teško postići. Ali poznam mnogo liječnika koji su takvi, koje ja slijedim, i ne bih želio da na ulici sretnem bivšeg pacijenta koji okrene glavu od mene. A to se još nije dogodilo. A koji su etički izazovi pred liječnikom današnjice? Pa mislim da sam odgovorio uglavnom kroz ova prethodna pitanja. Treba poznavati struku, raditi po zakonima struke i raditi kao čovjek. Ne smije se doći u situaciju da na bilo koji način dođe etika cjelokupna ili u svojim dijelovima u pitanje. Doktore Bušić, vaša poruka gledateljima na jedno vrlo jednostavno pitanje je kako biti sretan, kako voditi zdrav i konstruktivan život? Opa, to je malo teško odgovoriti, ali kako biti sretan? Treba biti zadovoljan sam sa sobom. Treba biti zadovoljan s onim što čovjek radi. To je teško postići. Ne znam kako bi to odgovorio. To je složeno pitanje. Dobro, ali vi imate iskustva, već i desetljećima radite u bolnici, svjedoci ste i ljudske boli koje mi drugi profesija nismo. Dalo bi se zaključiti da imate i neke zaključke koje prosječan čovjek nema. Dakle, što znači voditi sretan i konstruktivan život, zdrav život? Koji bi bio vaš recept? Gledano sa stajališta moje struke, ja sam sretan čovjek kad vidim sretno lice pacijenta. Ja sam sretan čovjek kad vidim da sam u stručnom smislu pomogao tom pacijentu. Ako još uz to vidim i da čovjek u meni gleda prijatelja, a ne samo nekoga koji ex katedra daje nekakve na brzinu savjete koje pacijent ne mora uopće razumjeti, onda je to jedna druga priča. Nema ništa ljepše na ovom svijetu nego kad vidiš da si postigao uspjeh s ovom operacijom, jer mi smo kirurgija, i kad vidiš sretno lice pacijenta. Možemo zaključiti da ste zadovoljni što ste proveli život, radni svoj život kao liječnik? Da sam izabrao bilo koju drugu struku, ne vjerujem da bi bio ovako zadovoljan i sretan. A koja bi bila vaša poruka studentima medicine ili netom završenim liječnicima? Otprilike ona poruka koja je meni rečena u djetinjstvu i kasnije kad sam diplomirao. Živjeti život pošteno, živjeti život na način da budeš stručnjak u svom poslu
i da sebe posvetiš tom poslu. I onda dolazi sreća i zadovoljstvo. Doktor Bušić, hvala na razgovoru. Hvala vama. Iz splitske bolnice darivateljima krvi posljednjih dana se upućuju apeli. Nenadana nestašica dijelom je sanirana i zahvaljujući akciji darivanja krvi upriličena je na Pujankama. Dobrovoljno darivanje krvi gesta je kojem imate mogućnost pomoći nekome u nevolji, čak i spasiti život. Postupak nije kompliciran, a u Hrvatskoj ga možete obaviti potpuno besplatno na mnogim mjestima. Krvi u ovom trenutku nedostaje u svim splitskim bolnicama, a prije nekoliko dana akciji se pridružila i Torcida na Pujankama. Evo ovom prilikom odazvalo se neka 30 darivatelja. Krv mogu darivati sve zdrave osobe od 18 do 65 godina starosti, nikad nije kasno, jel? Kad se odluči, kad imate dobru volju, uvijek su dobro došli na našoj stranici Crvenog križa Split. Ima jedna ikonica Darujte krvi i tu oni mogu vidjeti sve naše terenske akcije i vrijeme i mjesto održavanja. Na odjelu transfuzije svakim radnim danom mogu darivati krv. Četvrtkom čak rade produženo, tako da tko ne može kroz jutro, može u popodnevnim satima, četvrtkom do 18 sati. U tom kvartu akcija dobrovoljnog darivanja krvi održava se 3 puta godišnje u crkvi Svetoga Pavla. Pozivu se pripadnici Torcide odazovu svaki put. Evo je već skoro 10 godina darivanje krvi sa DDK Pujanke i sa Torcida Pujanke. Hvala svim ljudima što su se odazvali. I uvijek apeliramo za darivanje, znači doza nikad dosta. I ja bi prvo jednom velikim molbom zamolio sve poslodavce, privatnike, ljude koji zapošljavaju svoje djelatnike da imaju razumijevanja prema osobama koji žele darivati krv. I eto, da se to postane jedna praksa, a ne da neko ko želi darivati krv, da ovi poslodavac, ono, koda nije ništa. To je jedna velika humana stvar. I evo, danas je trenutno apel, nema krvi. Molimo sve sugrađane da se odazovu šta većem broju i uvijek ako je neki apel. Da imamo i goste, turiste, to niko ne razumi, da su velike potražnje kad dođe jedan cijeli grad još novi, da... Eto, zahvalija bi svima. U ovoj akciji na Pujankama odazvalo se 30 darivatelja. Luka je ovdje 4., a Mario 1. Leže jedan do drugog sa smješkom na licu i kažu drago im je što su se odazvali pozivu. Osjećaju se plemenito. Osjećam se humano za početak i bar da nešto doprinosim zajednici. To je najmanje što možemo napraviti. Pa evo, okej. Okay. Nije ništa strašno. Kako se osjećaš kad daruješ krv? Humanitarno. Koji ti je put? Prvi put. Kako si se naučio na to? Pa evo, prijatelj mi pozvao i eto, vrijeme je bilo. Hoću. Darivanje krvi od uboda u venu traje maksimalno 12 minuta, pa vam boravak u centru za darivanje može oduzeti najviše pola sata. Kad se sjetite koliko time možete pomoći unesrećenima, kao i toga da jednoga dana to možete biti i vi, odluka neće biti teška. Ukoliko ste zdravi, pravac, transfuzijski odjel. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste bili s nama u još jednoj emisiji Zdravi bili. Nadam se da smo vas informirali o najvažnijim stvari na svijetu, zdravlju. Ukoliko ste nešto propustili, možete potražiti na našim web stranicama www.mreza.tv, a emisiju možete još jednom pogledati i u našoj videoteci. Pitanja, prijedloge i kritike slobodno nam uputite na našu e-mail adresu split@mreza.tv. Do idućeg susreta, zdravi bili i ostanite uz program Mreža TV.